što je zvanja. Jer ona meni je prvo, prva me na ovom svijetu volila. Prva se za mene Bogom volila. Kukala me suzom Bog joj shvatio. Anđeo joj suzom, suzom vratio. Dojila me mlijeko svoje ljubavi. Thank you.
dočasnici, dočasnici i časnici. Pozdrav domovini! Pozdrav! Čestitam vam pobjedu u formiranju treće časnice. Hvala! Došli smo danas u ovoj teškoj situaciji, ratnoj godini, da obilježimo prvu obljetnicu formiranja satnije Breške obvodnica Dragunja, da se podsjetimo na njen ratni put i njene žrtve koje je dala u borbi za slobodu. Molim sve prisutne da minutom čutnje odavamo počast svim poginulim braniteljima. Neka im je veća slava i hvala. Dame i gospodo, danas, 24.11.1993. godine, to je godina teškog ratovanja i teškog preživljavanja. Od prvog dana stvaranja ideje o formiranju Hrvatskog vijeća odbrane novim prostorima, pa do formiranja naših postrojbi, prošlo je malo vremena, ali je uloženo mnogo rada i zalaganja. To je djelo samostalno uz pomoć stožera 150. brigade, Zrinski. Takav rad vrlo brzo je počeo da daje dobre rezultate, jer se od prvog dana poče javljati zainteresovani dobrovoljci za angažovanje u našoj postrojbi. Od 4.1.1993. godine pripadnici naše satnije su prošli bez gubitaka, dok su pripadnici prve i druge satnije imali po jednog teže i šest lakše ranjeni. I pored svih teškoća koje smo imali, akcija je uspješno izvedena. 4.1.1993. godine Stojak Zorac, Pajkunović Mate, Pejić Petar i Pavi Šimo.
iako pod teškim usredarljivskim naporom ostatak satnije se uspio izvući na slobodnu teritoriju. Nakon povratka iz Posavine, naša satnija je angažirana u zoni odgovornosti prve boje, više ambicionosti i samopouzdanja među naše bojovnike. I na to je hvala. Polovinom veljače 20 bojovnika naše satnije odlazi zajedno sa bojovnicima prve i druge satnije i prve bojne na Posavsko ratište, u rajon ulice. Tu bez ikakvih gubitaka završavaju posljednje zadaće. Posavsko bojište u Reo Vitanovići, gdje 21. istog mjeseca uspješno odbija kombinovan napad artiljerijskog pješadijske na se povrede. I pored ovih gubitaka, satnija sačuvala crtu odgovornosti, što pokazuje solidnu vojnu osobljenost i izuzetnu požrtvovanost i hrabrost. Obzirom na ovakve gubitke, satnije smo poklonili novim bojovnicima. Naša satnija je specifična što se tiče Gornje Donje Obornice, Gornje Donje Dragunje, Straže, Doknja, Tetime, Crnoblata, Mramora, Grabovice, Križana, Slanovića, Duzne i Ripnice. Unatoč regionalnog nacionalnog šarela u satniji je drugarstvo na najvišem nivou. Gospodo, toliko. Zahvaljujem se gospodinu satniku i molim štovane goste ko želi da se obrati skupu. Ispred 115. brigade Zrinski, zapovjednik Zvonko Jurić. Gospodo vojnici, dočasnici i časnici, treće satnije Bojne Papatija, u ime zapovjedništva 115. brigade Zrinski i u svoje osobno ime čestitam vam prvu obljetnicu satnije, pohvaljujući sve dosadašnje napore koje ste učinili za slobodu naše domovine i štujući i cijeneći žrtve koje ste dali, koje je ova satnija dala u ovom ratu. Od vas zahtijevam i očekujem da zajednički istrajemo na putu na kom se nalazimo, a to je u ostvarenju jedinog nam cilja da sačuvamo opstojnost hrvatskog i ostalih naroda na ovim prostorima. Još jednom čestitke. Hvala. Ispred udruženja boraca Brkić, predsjednik Brkić Hrusto. Gospodo bojovnici, u ime udruženja boraca i svoje lično ime čestitam vam godišnjicu postojanja i želim puno ratne sreće. Na kraju bi poželio da sačuvamo jedinstvo svih naroda i narodnosti koji žele da opstanu na ovim područjima. Hvala. Pred pete operativne grupe, predsjednik Pjani Čener. Gospodo bojovnici, u ime komandanta Seada Delića, komande pete operativne grupe, u svoje lično ime, želim da vam čestitam prvu obljetnicu. Želim također da uz puno ratne sreće, iduću obljetnicu, dočekate u miru, u krugu svojih porodica i u zajedničkom druženju nas, boraca za slobodu ovih naših prostora. Čitanje pohvalne od Armije Republike Bosne i Hercegovine. Armija Republike Bosne i Hercegovine, komanda 5. operativne grupe. Naredna komanda 5. operativne grupe 24.11.1993. godine. Na osnovu tačke 22.10. u skladu sa članom 13.8. pravilnika o stimulativnim namjerama oružanih snaga Republike Bosne i Hercegovine. Povodom obilježavanja prve obljetnice satnije Breške Obornica Dragunja i sastava 115. brigade Zrinski,
za uspješno izvršavanje posebnih zadataka doprinosti jačanju odobrenih priprema za izvršavanje funkcionalnih zadataka. Pohvaljujem jedinicu 3. satnije Breške obotnica Dragunja, bojne propatrija 115. brigade Zrinski, naredbu o pohvali pročitati na svečanosti koja se organizuje u povodu obilježavanja prve obljetnice satnije Breške obotnica Dragunje. Podatke o pohvali unijeti u ratna dokumenta jedinici. Komandant 5. obrativne grupe Sela Delić. Čitanje zapovijesti o pohvalnim nagrađenim. Neka nagrađeni i pohvalni bojovnici istupe dva koraka naprijed. Razloga nismo mogli pripremiti pohvale. One će se uručiti naknadno. Imajte razumijevanje za to. Neka ostanu nagrađeni i pohvaljeni, neka ostanu također, pošto će se izvršiti čestitanje. Pozor! Na mjesto odmor! 20.11.1993. godine. Prigodom obilježavanja prve obljetnice satnije Breške obotnice Dragunja, bojne propatrija, za doprinos u radu i suradnji sa postrojbama 115. brigade Zrinski, dodjeljujem zahvalnicu gospodinu Jokanović Zdenko. Gospodin Ivo Niko Vrković. Gospodin Ilija Mato Pavlović. Gospodin Stojak Pero Jozo. Gospodin Lamešić Mato Peo. Kao i mjesnim zajednicama Gornja Obodnica i mjesnoj zajednici Breške. Priznanje uručiti i pročitati pred strojem. Zapovjednik Zvonko Jurić. Prisutni da im se uruče zahvalnice, neka izađu ispred bine.
Pozivam cijenjene goste i slavljenike da pristaju u kulturno-zabavnom programu koji će se držati u društvenoj prodavnici u Breškama.